Sandro Bastiančić predstavlja spot za pjesmu Šlager sezone. U predvorju koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog predstavlja novi ciklus Lisinski atrium. Ana Opačak i Gabi Novak udružile glasove u novoj pjesmi. Prošlotjedna lista najemitiranijih hitova broji 5 novih ulaza. Zoran Predin singlom Bez tragova i sjene najavljuje novi album. Premijera spota za pjesmu Eko našeg bivanja izvode Vanja i Nashville Funk. Na konferenciji za medije održanoj u predvorju koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog predstavljen je novi ciklus Lisinski atrium. Raznovrsnim programom Lisinski prkosi svim nedašama koje su nas snašle u posljednjih godinu dana. Jednu anegdotu ću podijeliti s vama ovdje. Dakle, sjedim ja tako u svome uredu zatrpan papirima, ulazi u ured moja tajnica Petra Mavrin, prođe pored mene, dođe do prozora, a naši prozori našeg ureda su točno između prolaza dvorane Lisinski i Matice Iseljenika i kaže: šefe, a zašto mi ne bi ovdje radili koncerte? Eto, tak je to bilo.
Novi ciklus Lisinski atrium donosi brojne koncerte koji će biti održani u prolazu između Hrvatske matice iseljenika i koncertne dvorane Lisinski. Pa mi uopće nismo razmišljali. Isti čas, pa naravno, pa to je Lisinski. Bez obzira gdje bi se to održavalo, ovo je ipak naš zagrebački hram glazbeni. Lisinski je moja slaba točka od 75. do sada sam imao negdje oko 13 koncerta u velikoj dvorani. I ovo je stvarno lijepa ideja. Neko se čudi kako parkirište, ja kažem, nije važan prostor, važno je ono što umjetnik unosi u taj prostor, koju energiju unosi, koji program, koju osjećaj, atmosferu. Ibrica Jusić, Zdenka Kovačiček, Zagrebačka filharmonija, Amira Medunjanin, Mija Dimšić i Damir Keđo samo su neki od brojnih izvođača koji će nam svojim nastupima uljepšati na dolazeće mjesece. Ali Sinski, ali vani, mislim, s obzirom na to da je koncert u 6. mjesecu, 17.6., mislim da je to nekako čak i idealno. Bez obzira na koronu, nekako po meni je ljepše u tim nekim ljetnim mjesecima, kad već, ja se nadam, zagrije temperatura, da možeš vani nastupat. Sam atri Lisinskog je meni prekrasan, mislim da će još to na večer kad dođu svjetla, kad dođe cijela tehnika, mislim da će to zbilja super izgledati. Uz Lisinski atrium na medijskoj konferenciji najavljena je i nova sezona ciklusa Lisinski subotom. Hollywoodske zvijezde Johna Malkovića do genija glasvira Pogorelića, Camerona Carpentera, jednog od vodećih orguljaša danas u svijetu, do velikih orkestara, jednog od najvećih dirigenata nam dolazi Chung, koji dirigira u Metropolitanu u Milanskoj skali, dolazi nam sa jednim sjajnim mladim orkestrom Gustav Mahler. Mislim da smo napravili program koji će oduševiti svakoga, neki dragi Bog nek nam samo pomogne da ga i ostvarimo. Dok Lisinski subotom s programom počinje u rujnu, otvorenje novog ciklusa Lisinski atrium očekuje nas u petak 21. svibnja uz koncert Pozdrav proljeću Zagrebačke filharmonije. Lisinski ne posustaje. Lisinski vas treba. Dođite u dvoranu Lisinski. Hoćete li na otvorenom Lisinski atrium? Hoćete li kad obnovimo dvoranu u zatvorenom, u veliku dvoranu Lisinski subotom? U svakom slučaju, nigdje i nikada bez Lisinskog. Zaljubljenica u šansonu Ana Opačak i glazbena diva Gabi Novak udružile su glasove u novoj pjesmi. Do suradnje je došlo zahvaljujući mojim autoricama Ines Prajo i Arijani Kunštek, koje su znale da je to neka moja davna i daleka intimna želja. Tako da kad smo slagali pjesme za moj nadolazeći album, ova pjesma bila je, nekako predložili su mi da bi bilo lijepo da bude duet. I zaista kad sam je čula, kad smo je onako zajedno poslušali, jedini glas koji smo u njoj čuli je bio zaista glas od Gabi. Ana je prilično rano upoznala Gabin opus i zaljubila se u njezin glas. Kod nas doma se uvijek slušala dobra glazba. Ja to kažem, volim reći dobra glazba jer zaista je bilo tako. I tu možda najviše krivim mog tatu koji je veliki obožavatelj glazbe i koji, zahvaljujući kojemu sam i ja od malena nekako indirektno bila izložena raznim i glazbenicima i stilovima i žanrovima i jezičnim raznim izričajima. Znači, kod nas se slušalo od roka, džeza, klasike do francuske šansone, fada, talijanske kancone, zaista svašta. Odrastanje u glazbeno-eklektičnom okruženju utjecalo je i na Anin današnji glazbeni rad. Pjesma je ujedno i najavni singl njezina prvog albuma, koji će objediniti različite stilove i utjecaje koje su pjevačicu glazbeno formirali od popa i roka preko džeza i šansone. Zapravo imam osjećaj da sam si dopustila taj luksus da se na ovom albumu igram, da istražujem, da isprobavam razne uloge, da pokušavam nekako objediniti na jedno mjesto sve to što mi je nekad bilo interesantno, što mi je još uvijek interesantno i možda kroz to sve iskristalizirati neke dalje smjerove i neki dalji put za neke iduće albume. Pjesma je dobila i video spot u režiji Tonija Mijača, još jednog Anina stalnog suradnika s kojim joj je ovo 7. suradnja. Na prošlotjednu HR Top 40 listu najemitiranijih hitova ušlo je čak 5 novih pjesama, među kojima se nalazi i novi singl Letećeg odreda Možda postanemo bolji ljudi. Bend predvođen Denisom Dumančićem iza sebe ima 30 godina karijere, tijekom koje su svojim obožavateljima isporučili brojne hitove, a novom pjesmom osvrnuli su se na globalnu pandemiju.
Uz leteći odred, nove ulaze ostvarili su i Rundek i ekipa s pjesmom Voljeti stvarno, Massimo s pjesmom Putujemo i kad stojimo, Džiboni uz novi singl Kiša Zinab, kojim najavljuje nadolazeći mini album U po ure, te Noa s pjesmom Budan sanje. Njegov život s glazbom, i to u profesionalnom smislu, traje već više od 40 godina. Iza njega je isti broj autorskih albuma, a to je već impresivnoj brojci Zoran Predin početkom jeseni pridodaće nova diskografska izdanja. Jedno od njih najavio je singlom Bez tragova i sjene, čiji zanimljiv spot snimljen u antikvarijatu potpisuje proslavljeni redatelj Radislav Jovanov Gonzo. Ja sam dao ideju za antikvarijat, da se uhvati ta atmosfera prolaznosti o kojoj pjeva pjesma Bez tragova i sjene, a Gonza je onda pronašao u centru Zagreba Vremeplov, prekrasan antikvarijat, što se vidi u spotu, i tada sam skužio da je Gonzo zapravo car nadahnute improvizacije, stvarno je odličan. Pjesma Bez tragova i sjene naći će se na hrvatskoj verziji albuma nazvanog Gastarbajter Trubadur. Istovremeno bit će objavljena i slovenska verzija. Oba izdanja, istovremeno i ista i različita, dolaze u obliku vinilne ploče. Naime, po prvi put sam za istu muziku pisao različiti tekst. Ne samo u drugom jeziku, već i po sadržaju sasvim neka druga tema, pa je onda kao posljedica malo drugačija interpretacija i napravila se neka potpuno druga atmosfera u istoj pjesmi. U 10 novih autorskih balada Predin prolazi svojevrsnu mentalnu inventuru, te na sebi svojstven način progovara o sazrijevanju i spoznajama koje donosi vrijeme. Ja sada započinjem zadnju četvrtinu svog života, i upoznao sam sebe i svoj put, tako da sada opušteno, na pomalo ironičan meni značilan način, pjevam o temama koje me označavaju. Znači, s jedne strane ljubav, a sa druge strane crni humor. Glazbenik, pjesnik i pisac, sve je to i više Zoran Predin. Nakon sada više od 40 autorskih albuma, dvije zbirke kratkih priča i knjiga poezije, nedavno je na hrvatsko tržište stigao i njegov debitanski roman Mongolske pjege. Tvoje godine bez cijene, moje godine preskupe, tebi dani su ko godine, meni dani sekunde. Tvoje sunce samo zrači, krije puteve u magli, pronaći ću put do tebe, a ti nemoj bježat, stani. Često me budi savjest, prije krika pjetla, kiša pada danima, ko da sam iz svjetla. Nemam nacionalno, samo odakle sam rođen, kad bi mogo birat, stvarno ne znam odakle da počnem. Neće mi pomoć ništa, to da roknem gram u danu, najbolje pjesme napišem kad budem sam u stanu. Gledam kroz prozor, ova ulica je ista, osim žarulja i voznog parka ne mijenja se ništa. Moja će soba dobit samo pridjev prazna, kuda će nestat mali Vanja? Samo ja znam, mali Vanja više nije mal. Ja pričam o budućnosti kod doktor Emmett Brown. Nekada sam htio dobit koju priliku za riječ, danas tražim samo izgovor za šutnju, to je lijek. Ja sam anđeo i vrag, moja krila su napukla kao zalazak sunca iznad Grndije i Papuka. Nježno skrila zlato ko su nisi ista, oči su ti sjajnije od suze što na kapku blista. 31 milja kojima sam okovan od četvrtog perona što me tjera s tvojeg obzora. Mrzim ono biće što je izmislilo vrijeme koje provodim u sivom gradu, odvojen od tebe kontra kolosjeka tračnica prljavih vagona među strancima u žamoru neshvatljivih žargona. Ali nisi svjesna, nićeš biti moga poziva što vabi me budim u neprospavanim noćima.
očima, ja sam umjetničkog alter ega, ti si nadahnuće, tvoje osmijeh poput krpelja pod kožu se zavuče. Meni je danas sutra, tebi je sada jučer, i ove riječi neka tužne su, al sretno zvuče. Uz eho našeg bivanja je bolje kada šute, tvoje godine bez cijene moje su preskupe. Preskupe tebi dani su ko godine, meni dani sekunde, tvoje sunce samo zrači, u tebe u magli pronaći ću put do tebe, a ti nemoj bježat, stani, tvoje godine bez stijene, moje godine preskupe tebi dani su ko godine, meni dani sekunde, tvoje sunce samo zrači, u tebe u magli pronaći ću put do tebe, a ti nemoj bježat, stani, tvoje godine bez stijene, moje godine preskupe tebi dani su ko godine, meni dani sekunde, tvoje sunce samo zrači, u tebe u magli pronaći ću put do tebe, a ti nemoj bježat. Godine bez cijene, moje zrači, godine preskupe tebi dani su ko godine, meni dani sekunde, tvoje sunce samo zrači, puteve u magli pronaći ću put do tebe, a ti nemoj bježat, stani.